Mandolina. Alejom mistične sjenke uz suton sve se vlače. Za žarkim sjajem sunčanim slavujak negdje plače. Sa njiva dopire vjetrić, što vonja žitom zrelim. Zatim ga nestaje tamo sa oblacima bijelim. Šum se je očuo negdje, to zemljom nojca stupa. Mrači se između stabla i niskih oko klupa. Strah me. Ah, i k meni sad će da tiho dođe ona. Gradom dok izniču svjetla iz tornja zvone zvona. Strah me. I slatki se neki u duši osjećaj budi. Dršćem ko vlat sred poljane kad rujna zora rudi. Tako se iz vile oču mek jecaj mandoline. Tama. Tek na časak koja zvijezda nebom sine. I dok daleko se gube akordi čežnje puni, o rodnom domu ja mislim i sve se suza runi.